Evo, dobar dan, hvala vam na dolasku na konferenciju za medije kluba zastupnika Fokusa i Reformista. Iza mene je predsjednik kluba Dario Zurovec i saborski zastupnik gospodin Damir Bajs. Današnja tema, dakle, je super izborni proračun za super izbornu godinu. HDZ je očito u problemu. Vidimo da i njihove čak interne ankete pokazuju da ne pobjeđuju na izborima, to jest da neće sastaviti ponovno vladu. Koji su razlozi za to? Pa vidjeli smo na zadnjim lokalnim izborima su dobrim dijelom napravili loše rezultate u Dalmaciji, sada dakle sve lošije i lošije stoje u Slavoniji i jedino zapravo još rješenje koje im je preostalo za te probleme je, što bi se o narodu reklo, odriješiti kesu. Dakle, oni su odlučili maksimalno potrošiti novce poreznih obveznika, ako treba i zadužiti buduće generacije, da besramno kupe glasove na izborima. I zato, iako ono što se premijer hvali da rastu prihodi iz državnog proračuna, tj. Pardon, prihodi iz EU fondova, vidimo zapravo da u planu proračuna za iduću godinu ti prihodi u odnosu na ovu godinu je planirano smanjenje za čak 1 milijardu eura, a rashodi zapravo suludo jako rastu. Pa tako, ponovit ću, imamo porast u samo 2 godine rashoda za zaposlene za čak 70%. Imamo za čak 50% porast rashoda za transfere građanima i kućanstvima. To je ništa drugo nego jedno besramno kupovanje glasova pred izbore, ne zbog europarlamentarnih izbora, ne zbog predsjedničkih niti lokalnih, nego zbog parlamentarnih izbora, jer je HDZ u velikom problemu i jer čak po svojim vlastitim anketama, kako ovih dana čitamo u medijima, su na dobrom putu da izgube ove izbore. Još nešto o proračunu će reći naš zastupnik, gospodin Zurovec. Hvala. Hvala. Lijepi pozdrav svima. Kao što je naš predsjednik stranke, gospodin Nađe, rekao, s obzirom dolaze izbore, sa izborima uvijek stiže jedna vrlo očita stvar. Stiže asfalt. Možete vidjeti da rashodi unutar Hrvatskih cesta ne prate prihode Hrvatskih cesta. Drugim rečima, sad će se dodatno asfaltirati i radit će se gdje god treba. Kada pogledate kroz nekoliko odbora i kroz samu odluku za proračun za sljedeću godinu, možete vidjeti da se gradovi i općine mogu dodatno zaduživati, povećavanjem se postotak u proračunu za zaduživanje, kako bi se mogli završiti kapitalni projekti. Tako da je to isto jedan određeni minus i određena manjkavost ove politike vlade, s obzirom da se non stop govorilo o silnim novcima i silnim milijardama koje dolaze iz Europske unije. Pa ako to nije sletilo prema gradovima i općinama, pogotovo s obzirom da je većina njih pod HDZ-ovom vladavinom, onda je stvarno pitanje zašto se sad odjedanput moraju vaditi krediti kako bi se završili određeni projekti ili doslovce izvuko nekakvi asfalt. Možemo također reći da u situaciji kad po Hrvatskoj fali praktički 1000 sportskih dvorana, kada smo kao narod jedna od, nažalost, najdebljih nacija, ako ne i najdeblji, pogotovo evo mi muški, nažalost, evo u Europi, mi potrošimo 18 milijardi na projekt Slavonija. I otprilike skoro 100.000 ljudi manje imamo u Slavoniji. Što onda to znači? Da u principu politika s kojom se vodi ova država i s kojom nas vode vladajući, apsolutno promašena. Novci doslovce odlaze u bunar, odlaze u vjetar, a ljudi sve manje i manje. Samo dokaz da HDZ, em što je u internim problemima, a još i dovodi i Hrvatsku u još veće probleme nego što smo bili i do sada. Hvala. Ako ima pitanja? Nema. Zahvala. Koje su najviše sporne stavke konkretno? Pa dakle, najspornije stavke su prvenstveno porast rashoda za zaposlene, kao što sam rekao, za 70% u 2 godine, za 50% transferi kućanstvima. Imate smanjenje prihoda iz EU fondova za preko 1 milijardu eura, imate situaciju da se smanjuju rashodi za obrazovanje, da se smanjuju rashodi za zaštitu okoliša, imate situaciju da se smanjuju planirani smanjuju se planirani prihodi od državne imovine, ok, jednim dijelom zbog toga jer će se dio prepustiti jedinicama lokalne i regionalne samouprave, ali zapravo u zbroju
se ne planira nikako povećanje tih prihoda. Znači, sa državnom imovinom se zapravo i dalje ne planira raditi ništa. Vidimo i dalje zdravstvo gomila dugove, istim ili bržim tempom kao i prije. Mogao bi još sad tako nastaviti dalje. Ukratko, ovim proračunom se ne rješavaju nikakvi problemi. Ovim proračunom se samo kupuju glasovi kako bi si HDZ pokušao popraviti rejting za nadolazeće izbore. Ništa drugo, niti jedan